dobar dan i dobrodošli. Hrvatska zajednica tehničke kulture iza sebe ima godine i godine predanog i vrijednog rada. Iza njih je uspješna godina, puna kvalitetne međusobne suradnje, tu je cijeli niz osvajača medalja i nagrada, sve veći broj organiziranih radionica, sve veći broj djece koja su im se pridružila, tu je puno rada i puno truda. Ništa drugačije nije ni ove godine kada se uz drugi festival tehničke kulture održava i 26. smotra učeničkog zadrugarstva. Danas na 26. smotri pokazujemo i prikazujemo koliko je snažan naš poduzetnički impuls u učeničkom zadrugarstvu i cijeloj tehničkoj kulturi kojoj pripadamo. Prve iskre poduzetničkog impulsa rađaju se upravo u naših 383 učeničke zadruge diljem Hrvatske. Gledajući ovu mladost ovdje, ne mogu se oteti dojmu, a da svim čelnicima koji su danas ovdje okupljeni kažem, ima nade za Hrvatsku jer ima i one druge mladosti, ovih prekrasnih mladih ljudi koji svojim umijećima, svojim postignućima vjerojatno će osigurati lijepe naše. Sukladno tome odmah na početku u ime Hrvatske zajednice tehničke kulture čestitam svima ovdje nazočnima, posebice onima koji su zajedno s ovom djecom priredili sve ovo što je danas prikupljeno ovdje u dvorani. Ja bih rekao da Agencija za odgoj i obrazovanje s osobitim zadovoljstvom surađuje sa zajednicom tehničke kulture na natjecanjima kako informatičara, tako i mladih tehničara i na ovaj način pokroviteljstvom učeničkim zadrugama bar tako želim da dajemo jedan mali doprinos razvijanju onoga što je vama u školama, osobito učiteljima i nastavnicima, a naravno i ravnateljima izuzetno važno. Iznimno je pohvalno što ste organizirali različite besplatne radionice za sve dobne skupine te prezentacije, projekcije, izložbe sa svrhom najvažnijom, a to je popularizacija tehničke kulture. A sama smotra učeničkih zadruga, evo znamo svima već dugogodišnju tradiciju, te se veselim da ću vidjeti postignuća ovdje, da ćemo svi zajedno pogledati postignuća 60 najboljih učeničkih zadruga iz cijele lijepe naše i da ćemo vidjeti i 12 istraživačkih radova koji su ovdje predstavljeni. Evo nas na drugom festivalu tehničke kulture ispred Otoka znanja Hrvatske zajednice tehničke kulture gdje smo održali niz kreativnih tehničkih radionica, skockane radionice, radionice raketnog modelarstva, lemljenja, modelarske lige, to je samo jedan od segmenata u tehničkoj kulturi. Naravno ovdje su se predstavili Hrvatska zajednica tehničke kulture i 16 nacionalnih saveza, svako u svom području smo prezentirali svoje najatraktivnije programe da približimo tehničku kulturu široj javnosti. Dajemo mogućnost svim dobnim skupinama, počevši od djece pa do treće dobne skupine. Dajemo apsolutno široki spektar svih mogućih radionica i time mi činimo još jednu stvar, bar se mi tako nadamo, da usmjeravamo tu djecu u strukovna zanimanja, tehničke fakultete. Osim toga, jako smo i ponosni na to što nudimo veliku mogućnost i djeci s posebnim potrebama koje kroz tehničku kulturu se mogu izraziti i kreativno, a i socijalna onda komponenta je tu jako važna jer oni kad nešto naprave svojim rukama, to im jako podiže samopouzdanje i uklapaju se u društvo puno lakše jer tehnika im jako puno pomaže u tome.
Vjerojatno najinteresantniji posjetiteljima, a i najposjećeniji dio festivala je zapravo bio Otok znanja Hrvatske zajednice tehničke kulture. Na Otoku znanja je organizirano niz radionica, praktičnih radionica, kao što su modelarstvo, raketno modelarstvo, izrada raketnih modela, vježbe lemljenja, izrada elektroničkih sklopova, programiranje mikrokontrolera, robotika. Kroz sve te radionice prošlo je negdje oko 500-tinjak posjetitelja, polaznika, što mladih, što odraslih, roditelja, čak i djedova i baka. Hrvatski savez CB radio klubova se na Festivalu tehničke kulture predstavio radionicama orijentacije i komunikacije. U radionicama je sudjelovalo 70 učenika i mentora koji su prošli osnovnu obuku iz područja orijentacije i komunikacije, koja je uključila i osnove korištenja radiostanica, kompasa i zemljovida. Evo, ovom prilikom se zahvaljujem profesorima i mentorima i učenicima na velikom odazivu i na pokazanim velikim rezultatima. Hrvatska zajednica tehničke kulture održala je na festivalu brojne radionice modelarstva te 2 natjecanja u području modelarske lige. Jako smo zadovoljni odazivom učenika, naročito u otvorenoj modelarskoj ligi, a najbolje učenike nagradili smo sudjelovanjem u ljetnoj školi tehničkih aktivnosti koja će se održati u srpnju i kolovozu u Nacionalnom centru tehničke kulture u Kraljevici. Zadatak ovog našeg robota, zapravo naših 2 robota, jest da prati crtu i kroz različite sobe i hodnike prelazi prepreke koje se nalaze na toj crti koja predstavlja neki put do određenog mjesta gdje se nalaze žrtve koje je potrebno spasiti. A evo, ovo je druga godina već da smo na ovom prekrasnom festivalu. 2 dana smo se tu predstavili sa automodelarstvom. Između automodelarstva imamo i dobitnika Zlatne arke. To je jedno posebno vozilo na elektropogon. A inače je rad kluba mladih tehničara Srednjoprometne tehničke škole Dalmatinac. Došla sam na jednu radionicu u kojoj smo učili kako snimati nekoga ili nešto. Sve smo snimili i sada ćemo lijepo taj filmić od malih filmića ćemo spojiti u veliki film. Veselim se konačnom filmu, što ćemo ga sad sve spojiti i moći ćemo ga gledati, ako ga uopće uspijemo gledati. Radim kreativne tehničke radionice koje smo nazvali izvan okvira. Izvan okvira zato jer izlaze izvan školskog okvira školskog programa, proširuju ga na jedan kreativan i zabavan način, omogućuju klincima da steknu nova znanja i vještine. Na našim radionicama koje su namijenjene osnovnoškolcima, dakle prvenstveno djeci od 4. do 8. razreda, djeca savladavaju raznovrsne alate. Od lemilica, raznih ručnih i električnih alata za obradu drva, obrađujemo naravno karton, papir jer se iz njih mogu fantastični modeli raditi, neke od njih možete vidjeti i iza mene. I zatim se nadopunjava još sa nekakvim svjetlećim diodama, dakle uvodimo elemente elektronike i elektrotehnika. Ja sam lemila, napravila sam broš koji svijetli, na struju sam rezala drva.